Dobar dan, ja sam Mateo Gašparović i u narednih 20 minuta prezentirat ću vam kako to možemo pratiti promjene u okolišu bespilotnim letjelicama i satelitima. Prije svega treba reći da je geodezija znanost koja se bavi izmjerom i prikazom zemljine površine, ali isto tako i određivanjem oblika zemlje i njezina polja sile teže. Kada govorimo o geodeziji, neizostavan podatak i neizostavna informacija jesu prostorni podaci. Svaki podatak koji možemo smjestiti u prostor i sadrži podatak o svom položaju u prostoru, možemo nazvati prostorni podatak. Cilj i općenito osnovni zadatak geodezije je generalizirati i na pravi način snimiti i pretvoriti u prostorne podatke i u karte stvarni svijet. Na ovom slajdu možemo vidjeti više različitih tipova prostornih podataka i mi ih u geodeziji i općenito oni se dijele u vektorske, rasterske i atributne podatke. Kada govorimo o geodeziji i o prostornim podacima, isto tako treba istaknuti i geografske informacijske sustave, odnosno kraticu GIS. Dakle, riječ je o računalnom sustavu sposoban za prikupljanje, pohranjivanje, upravljanje, integraciju i ono što je ključno, manipuliranje, ali i analizu prostornih podataka. GIS se sastoji od pet komponenata, svaka je vrlo važna, dakle, bez ovdje navedenih komponenata GIS-a kao takvog ne bi bilo. Za prikupljanje prostornih podataka danas u geodeziji koristimo različite metode. Ovdje na slajdu imamo prikazan podijeljene navedene metode obzirom o pogodnosti snimanju veličini snimljenog objekta i pogodnosti o količini potrebnih snimljenih točaka da bi se navedeni objekt ili prostor mogao kvalitetno snimiti i prikupiti adekvatan broj prostornih podataka. U ovoj prezentaciji danas dominantno bavit ćemo se navedenim metodama i to aerofotogrametrije i lasersko skeniranje iz zraka, ali i satelitskim snimkama, odnosno metodama daljinskih istraživanja. Dakle, fotogrametrija je znanost i tehnologija dobivanja pouzdanih 3D geometrijskih i opisnih informacija o objektima i ovdje na slajdu možemo vidjeti i povijesno, ali i danas aktualne fotogrametrijske platforme poput bespilotnih letjelica ili podmornica. Treba reći da se fotogrametrija dijeli na blizu predmetnu terestričku aerofotogrametriju i ekstraterestričku, isto tako da imamo različite metode koje mi danas koristimo za prikupljanje prostornih podataka temeljene na fotogrametriji. Ono što je zapravo ključno kod fotogrametrije, to su izlazni produkti koje možemo vrlo, vrlo kvalitetno koristiti u raznim strukama, znači prije svega digitalni model terena, digitalni plošni model koji obuhvaća sve objekte na samom modelu terena i možda najpoznatiji to je digitalna ortofoto karta. Evo ovdje imamo jedan isječak ortofota grada Dubrovnika. Kada govorimo o fotogrametriji, treba reći da prije svega treba obaviti kvalitetno planiranje leta, zatim obaviti sam let, napraviti obradu prostornih podataka i u konačnici pripremiti izlazne produkte van. Dakle, imamo model terena, digitalni ortofoto, imamo ovdje u više nivoa rezolucije i u konačnici kartiranjem možemo zaista doći i do samih objekata na tlu, pa i do u ovom slučaju ovdje prikazanog katastarskog plana. Kada govorimo o bespilotnim letjelicama, moramo prije svega razumjeti da je riječ o tehnologiji koja postoji već duže vremena, ali pojeftinjenjem tehnologije definitivno bespilotne letjelice sve su prihvatljivije i sve se više primjenjuju i u fotogrametriji. Znači, kao takve one se mogu podijeliti na autonomne i letjelice na daljinsko upravljanje.
Kada govorimo o samim letjelicama, treba reći da se one kao takve mogu podijeliti na bespilotne letjelice fiksnog krila i bespilotne letjelice rotirajućeg krila. Naravno, razvojem tehnologije razvile su se i takozvane hibridne letjelice koje jednostavno u samom letu prelaze iz jednog u drugi režim rada. Pa, na primjer, mogu poletjeti u obliku u režimu rada multirotora, odnosno bespilotnih letjelica rotirajućeg krila, i nakon toga jednostavno upaliti motor drugi i poletiti u režimu rada bespilotnih letjelica fiksnog krila. Kao takve, bespilotne letjelice su zaista vrlo pogodna platforma za prikupljanje velike količine prostornih podataka, poglavito fotogrametrijskim metodama. Dakle, omogućuju njihove konstrukcije da sama os snimanja u prostoru može biti horizontalna, kosa ili vertikalna. Naravno, o tome i ovisi primjena samih letjelica. Dakle, kada govorimo o vertikalnoj osi snimanja, tu zaista onda možemo prikupiti prostorne podatke većeg terena. Definitivno u tom slučaju primjenjivije su bespilotne letjelice fiksnog krila. Kada želimo primijeniti bespilotne letjelice za snimanje 3D modela zgrada, u tom slučaju multirotori su bolji odabir, zato jer mogu lebdjeti blizu objekta i njihova sama osnimanja može biti u prostoru horizontalna. Ovdje vidimo jednu bespilotnu letjelicu razvijenu na Geodetskom fakultetu, koja ima i svoju stanicu, kompletno je razvijena na bazi otvorenog koda, kao takva ima mogućnost leta do 30 minuta i na sebi nosi tri kamere, multispektralnu, termalnu i kameru digitalnu koja snima vidljivi dio spektra. Same bespilotne letjelice kao takve imaju zaista široku primjenu u geodeziji i geoinformatici, ali i u drugim srodnim strukama. Ovdje vidimo primjenu za praćenje štete na stablima utjecajem potkornjaka. Navedeno je snimljeno hiperspektralnom kamerom, digitalnom kamerom, ali i laserskim skenerom. Znači, samim time bespilotne letjelice kao takve su platforma koja može nositi različite senzore na sebi i samim time snimati prostor. Ovdje možemo čak vidjeti interesantnu usporedbu podatka kojeg dobivamo fotogrametrijski i zračnim laserskim skeniranjem, pa tako možemo vidjeti ove smeđe točkice koje mogu znatno dublje prodrijeti kroz šumu. Znači, riječ je definitivno o prostornim podacima prikupljenim od strane laserskog skenera. I glavni cilj ovog zadatka je bio detektirati oštećena i mrtva ili neoštećena zdrava stabla. Ovdje vidimo jedan primjer upotrebe bespilotnih letjelica u preciznoj poljoprivredi. Dakle, cilj je bio zapravo snimiti poljoprivrednu kulturu i pokušati razviti metodologiju za automatsko kartiranje korova i same kulture na tlu. Korištena je bespilotna letjelica SenseFly EB i korištena je multispektralna kamera. Dakle, glavni cilj je bio dati ocjenu koliko je zastupljena gola zemlja u samoj kulturi, koliko korov i koliko imamo zaista kulture kao dominantne vrste na nivou cijelog promatranog područja. I evo ovdje izlazni produkt. Dakle, ovo je dobiveno automatskim metodama klasifikacije, znači multispektralnog ortofota navedene kulture i čestice. Također, bespilotne letjelice se mogu iskoristiti i za pripremu i izradu BIM-a. Dakle, za potrebe konzervatora treba izraditi BIM, treba izraditi fotorealistični 3D model kako bi oni mogli
dalje izrađivati određene presjeke, analizirati poglede na određenu, u ovom slučaju crkvu, ali i druge, interesantne objekte na terenu. Bespilotne letjelice na Geodetskom fakultetu koristili smo i za detekciju i kartiranje šteta uslijed potresa. U ovom slučaju imamo primjer u Zagrebu. Dakle, dalje se mogu razvijati metode za automatsku detekciju puknuća zgrada i automatsko kartiranje u prostoru navedenih puknuća. Isto tako imamo primjenu koju smo, volonterski radili zajedno sa Hrvatskom gorskom službom spašavanja, dakle obradu i izradu ortofota za navedena, područja. Dakle, ovdje vidimo primjer ortofota iz siječnja područja Mečenčana. Isto tako, još jedan ortofoto. Također izrađen je i 3D model Sisačke katedrale prije skidanja tornja i ovdje možete vidjeti i putem linka posjetiti i vidjeti zaista u 3D-u navedeni, model. Naravno, kao platforma bespilotne letjelice mogu se koristiti i za lasersko skeniranje. Riječ je o potpuno automatiziranom, aktivnom, odnosno optičko-mehaničkom postupku koji automatski prikuplja prostorne podatke. Znači, cilj zračnog laserskog skeniranja je prikupiti oblak točaka, odnosno veliku količinu 3D podataka o terenu ili o objektu, i vrlo je interesantna metoda. Malo prije smo vidjeli, dakle, u šumarstvu možemo jednostavno doći do samog terena, zato jer je riječ o aktivnoj komponenti, laserskoj zraci koja se odašilje iz zračnog laserskog skenera prema terenu i zatim se prima natrag dio signala kako bi se prikupio zaista 3D podatak o objektu i terenu. Znači, koncept rada je takav da se mjeri kut i udaljenost. Naravno, prije svega moramo znati gdje smo u prostoru. Dakle, ovdje je jedna skica upotrebe zračnog laserskog skeniranja na zračnoj platformi, avionu. Dakle, cilj je prvo znati gdje smo u svakoj stotinki sekunde. Treba znati i relativne pomake prikupljene sa inercijalnog mjernog uređaja i isto tako imati aktivnu komponentu laserski, skener. Znači, tek na taj način, kada su svi senzori međusobno integrirani, tek na taj način možemo kvalitetno mjeriti lidarom, odnosno laserskim skeniranjem, potlu iz zraka. Ovdje imamo jedan interesantan primjer prikupljanja prostornih podataka o ruševinama drevnih naroda Maja. Dakle, ovo je zračni snimak, a ovo je isti lokalitet snimljen laserskim skenerom, gdje su zapravo eliminirani, maknuta je kompletno vegetacija. Dakle, možemo reći da laserskim skeniranjem možemo vidjeti kroz krošnje. Također, jedan interesantan primjer, dakle, ovdje je satelitski snimak jednog područja u Poljskoj, dakle, i upotrebljen je laserski skener zračni za otkrivanje, lokaliteta gdje su bile smještene vojna oprema, tenkovi u ovoj šumi, koja je za vrijeme Drugog svjetskog rata bila šuma, i ovdje možemo vidjeti plošni model sa vegetacijom, i ovdje imamo eliminiranu, maknutu vegetaciju i jasno se vide, obrisi gdje su bili smješteni po redu tenkovi unutar same, šume. Također možemo koristiti bespilotne letjelice kao platformu za zračno lasersko skeniranje. Ovdje imamo primjer korištenja navedene opreme za izradu, GIS-a stabala u jednoj šumi, za inventuru šuma. Dakle, napravljena je snimanje oblaka točaka sa bespilotne letjelice, ali i terestričkim laserskim skeniranjem za kontrolu, i cilj je bio, dakle, odrediti gdje se svako stablo nalazi i koji je opseg
pri prsnom, koji je prsni promjer, znači na nivou 1,40 m nad zemlje, nad tlom, koliki je promjer svakog stabla. Naravno, obavljena je izmjera i terestričkim skeniranjem da bi se mogla ustvrditi točnost i upotrebljivost zračnog laserskog skeniranja sa bespilotne letjelice. Daljinska istraživanja kao takva su znanost i tehnologija prikupljanja i obrade analiziranja snimki povezanih sa drugim fizikalnim podacima o Zemlji i drugim planetima. Znači, u principu tehnologije daljinskih istraživanja mogu se primijeniti i na podacima snimljenim bespilotnom letjelicom i na podacima snimljenih sa satelita. Kao takva, daljinska istraživanja se mogu primijeniti i na aktivne i na pasivne senzore, pa tako kamera je pasivan senzor jer da bi mogli nešto snimiti, mora biti dan ili objekt mora biti osvjetljen i elektromagnetske čestice, dakle udaraju i odašilju se od sunca, dolaze do objekta i reflektiraju se prema samoj kameri. Dok aktivni senzori poput laserskog skenera, sama riječ govori aktivni su, znači imaju aktivnu komponentu koja odašilje određenu zraku i tu zraku kasnije prima natrag u receiver i omogućuje prikupljanje prostornih podataka objektu i terenu. Dakle, kada govorimo o metodi i općenito o daljinskim istraživanjima, treba istaknuti globalne satelitske misije za prikupljanje prostornih podataka, prije svega europsku Kopernikus program od Europske svemirske agencije i Landsat program od NASA-e. Kada dijelimo satelitske misije opažanja Zemlje, dakle možemo reći da govorimo o prostornim rezolucijama srednje, visoke, jako visoke. Ovdje možemo za prikupljanje i opažanje promjena u okolišu zaista koristiti sve navedene. Danas najčešće koristimo visoke rezolucije, zato jer su globalno dostupne, u suštini Landsat i Sentinel sateliti besplatni i zaista sa 15, odnosno 10 metarskom rezolucijom možemo ih primijeniti za mapiranje promjena u okolišu. Landsat program kao takav je vrlo, vrlo interesantan zato što je najdugovječniji. Dakle, imamo još od 85. godine snimljen cijeli svijet. Svakih 15-16 dana možemo dobiti snimku sa terena. Dakle, ovdje vidimo da je Landsat 5 još od 84. Dakle, operativno od 85. mi imamo snimke u 30-metarskoj rezoluciji koje nam mogu iskoristiti, mogu se znači koristiti za praćenje promjena kako fenologije, kako urbanizacije raznih gradova i slično. Dakle, na primjerima u nastavku ću vam pokazati upotrebu Landsat snimaka. Što se tiče Kopernikusa, riječ je o najvećem svjetskom programu promatranja Zemlje, najbogatijem. On ne uključuje samo svemirski segment, uključuje i zemaljski segment koji se temelji na senzorima smještenim u zraku, vodi i tlu koji se dominantno koriste za kontrolu i kalibraciju satelitskog segmenta. Kopernikus je podijeljen na šest servisa, dakle od praćenja klimatskih promjena, mora, Zemlje i zemljine atmosfere, ali isto tako važni segmenti i servisi su vezani u sigurnost i upravljanje u kriznim situacijama. Evo sam primjer jedan Sentinel-3 satelita, dakle dominantno korišten za praćenje promjena u okolišu i mora. Ovdje vidimo cvjetanje algi u Sjevernom moru i ovdje vidimo praćenje uragana. Dakle, također besplatno možemo preuzeti navedene satelitske snimke sa interneta. Ovdje imamo primjer i također link koji vam predlažem da iskoristite i da probate se povezati, da probate istražiti navedene prostorne podatke, dakle u ovom slučaju sa
Kopernikusa, odnosno ESINE, Europske svemirske agencije, dakle preuzeti satelitske snimke, potpuno besplatno. U Hrvatskoj, znaš, još od 2017. osnovani su Copernicus Relay i Copernicus Academy timovi, znači s glavnim ciljem promocije Copernicusa i stvaranje i povezivanje, dakle, znanstvenika sa poduzetnicima i pokušavanjem sve većeg korištenja navedenih tehnologija i njihova primjena. Sama primjena daljinskih istraživanja je vrlo široka, dakle, od praćenja solarne radijacije, možemo pratiti temperature na tlu, znači za određeni dan pratiti utjecaj na okoliš, znači izljevanja i curenja nafte na moru, praćenje cvjetanja algi, ali isto tako recimo praćenje uljevanja rijeke Po u Jadransko more, i možemo ovdje vidjeti kako je u trećem mjesecu zbog otapanja snježnog pokrivača imamo veliki, veliki priljev sedimenta u Jadransko more. Naravno, jedna od ključnih stvari, ključnih metoda daljinskih istraživanja je dakako klasifikacija. Dakle, ovakav jedan satelitski snimak, ovaj grad, rijeka i okolica, znači on je lijep, vidimo u 10-metarskoj rezoluciji ovaj, sve što trebamo vidjeti na tlu, ali zapravo nama treba klasificiran snimak. Dakle, moramo znati gdje je izgrađeno zemljište, gdje su vode, gdje je gola zemlja, niska, visoka vegetacija ili nešto drugo. Dakle, to je osnovni cilj daljinskih istraživanja, što brže, što točnije pretvoriti satelitski snimak u klasificirani satelitski snimak, znači na neki način kartiramo pokrov zemljišta. Ovdje imamo primjer praćenja opožarenog područja u Splitu. Dakle, imamo snimak Sentinel prije požara. Ovdje vidimo infracrveni kanal navedenog satelitskog snimka. Vidimo čak snimak na sam dan požara. Na infracrvenom snimku sve što je crveno je zdrava vegetacija. Sve što je ovako crno ovdje jasno vidimo već izgorene lokacije na tlu. Ovdje imamo jedan interesantan kompozit kreiran iz navedenog satelitskog snimka, znači koji nam ističe posebno aktivna opožarena lokacije, ali isto tako i možemo vidjeti kroz same oblake. I onda imamo satelitski snimak nakon požara, vidimo da je znači definitivno urbanom dijelu Splita zaista gorilo i strašne su posljedice navedenog požara. Ovdje imamo jedan primjer praćenja urbanizacije u gradu Zagrebu. Dakle, cilj je bio 84. 2001. i 2019. napraviti klasifikaciju pokrova tla, analizirati promjene. Ovdje vidimo promjene na tlu za te navedene tri vremenske epohe. I ovdje vidimo kako su se površine mijenjale. Dakle, urbanizacija sve veća. Vidimo da od 50 km kvadratnih je navedena znači izgrađeno zemljište naraslo na skoro 90 km kvadratnih. Tako da ovaj, zaista je to veliki postotak za promatrano zemljište. I onda što možemo napraviti? Možemo napraviti analizu gdje su se zaista te promjene dogodile i kakve su one bile. Znači, da li je promjena izgrađenog zemljišta u šume ili šume u izgrađeno zemljište i tako. Znači, vidimo da se zapravo sve što je ovo sivije, riječ je o jače zadiranje u okoliš. Dakle, ono tamno sivo su zapravo promjene gdje se zapravo šume pretvaraju u izgrađeno zemljište i to možemo jasno vidjeti iz ove analize. Dakle, najčešća promjene su 3 u 2, odnosno 3 u 4 ili 4,
4 u 2. Dakle, riječ je definitivno o promjenama gdje se zapravo ili gola zemlja pretvara u izgrađeno zemljište ili gdje se pretvara niska vegetacija u izgrađeno zemljište. Ovdje imamo jedan također interesantan primjer korištenja satelitskih snimaka za automatsko mapiranje oštećenosti temeljem vjetroloma u Gorskom kotaru. Znači, ovdje vidimo situaciju prije vjetroloma i nakon vjetrolova i automatski mapirano područje. Dakle, to je interesantno gdje zapravo mi satelitske snimke koristimo za praćenje promjena u okolišu. Ovdje također vidimo primjer korištenja različitih satelitskih snimaka za kartiranje i detekciju urbane vegetacije u gradu Zagrebu. Vidimo, znači, u prostornim rezolucijama 2, 3 i 5 metara. Dakle, riječ je o WorldView satelitskim snimcima, multispektralnim kanalima PlanetScope i RapidEye satelitskim snimcima. Vidimo, znači, rezultate prikupljenih satelitskih snimaka, ali isto tako vidimo i klasifikacije u 5 klasa. Dakle, voda, gola zemlja, izgrađeno, visoka i niska vegetacija. Ono što je zapravo treba istaknuti za kraj i ključna stvar kod prikupljanja prostornih podataka je dakako njihova integracija. Dakle, uvijek moramo razmišljati kako prikupiti prostorne podatke za veće područje u manjoj rezoluciji, ali onda kako se spuštamo na bitnije lokalitete, znači sad promatramo grad, onda nam treba veća prostorna rezolucija, dakle vjerovatno trebamo nešto snimiti iz aviona, ne sa satelita ili čak sa bespilotne letjelice, pogotovo u preciznoj poljoprivredi itd. I onda, znači, ključna stvar je taj pogled, mi u geodeziji nazivamo iz velikog u malo, dakle uvijek moramo o tome voditi računa i da kako nije cilj samo prikupiti podatke, cilj je podatke analizirati i definitivno temeljem njih prikazati ih putem geoinformacijskih tehnologija. I za kraj ponovio bi da definitivno bespilotne letjelice nam omogućuju brz način prikupljanja ogromne količine prostornih podataka. Također, vrlo su pogodne metode za kartiranje potresom pogođenog područja. Definitivno zračno lasersko skeniranje je tehnologija koja pogotovo u šumskim prostorima nam omogućuje brzo i efikasno prikupljanje prostornog podatka, poglavito digitalnog modela terena. Nove satelitske misije poput PlanetScope omogućuju nam gotovo na dnevnoj razini praćenje promjena u okolišu, ali isto tako treba reći da je geodezija svakim danom paralelno sa razvojem tehnologije razvijaju se geodetske metode koje navedenu tehnologiju primjenjuju i razvijaju se nove metode za praćenje promjena u okolišu gotovo na dnevnoj razini. I ono što je ključno, dakle, definitivno velika je potreba za stručnjacima iz područja geodezije i geoinformatike u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Hvala lijepo na pažnji. Ukoliko imate pitanja, svakako mi se obratite putem maila. Lijep pozdrav!